Ako ovo uradite u nedjelju, sve će ići na bolje. Tri rituala koja odnose loše iz vašeg života za vrijeme mladog mjeseca, 15. novembra 2020. Mjesečeva energija utiče na more, vrijeme, životinje, a također i na naše raspoloženje i život. Pun i mlad mjesec na različit način utiču na našu energiju, jer jedan je simbol početaka, a drugi označava krajeve. U vremenu mladog mjeseca mjesec se nalazi iznad zemlje i sunca, pa je stoga mjesec praktično nevidljiv na nebu. Međutim, kada je noć mračnija, sigurno ćete primijetiti njegov sjaj i tada je idealna prilika da se dublje zagledate u svoju dušu. Kako se približava faza mladog mjeseca, sve više raste svijest i imamo šansu da privučemo nove mogućnosti. Ovo je dobro uraditi za vrijeme mladog mjeseca. Kreiranje novih planova, početak novih projekata, čišćenje doma, prestanak loših navika. U vrijeme mladog mjeseca naša čula su izoštrena, intuicija pojačana i dobijamo snažnu energiju za ostvarenje željenog. To je period kada loše ostavljamo iza sebe, a krećemo se u pravcu dobrih mogućnosti. Ako želite nešto u životu da završite, a nešto novo da započnete, onda uradite ovaj ritual sa svijećom. Upalite svijeću, a onda duvajte u plamen kako biste ga izgasili. Dok to radite, razmišljajte o svojim negativnim osjećajima, lošim navikama i osjećajima koji želite da se oslobodite. To možete učiniti tako što ćete svoje probleme zapisati na papir koji zatim bacate u vatru. Ili napravite sličan ritual s perom u prirodi kada duva vjetar. Ritual sa vjetrom simbolizira prihvatanje i prepuštanje životu. Ako nađete peru ili samo list drveta, držite ga neko vrijeme u ruci i razmislite o svojim problemima i bolovima koje želite da prihvatite i pustite ih. Kada budete spremni, pustite da peru ili list oduva vjetar ili ga sami oduvajte. Posmatrajte kako vaši problemi u narednom periodu nestaju. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.